Ajme, izgubija mi se mali maci, nije mi valjda već krepucno, Nedi. Eno ga, eno ga, srce tatino vamo dođi, slušaj me. Lijepi pozdrav dragi moji maci dobro došli i dobrodošli i kodoplayera. Do Prije desetaj dana postavio sam na community page na youtubeu zapravo ovaj glasanje koju igru ćemo sljedeću igrat i pobjedila je igra koja je upravo pred nama i čiji serijal zapravo započinjemo radi se o igri pod nazivom Ludus. Prije nego što započnem veliko hvala mojim premium macima na podršci a hvala i svima vama koji ste ostavili like komentar na prošli video. A sad maci, opali taj like i idemo! Ludus je zapravo naziv za gladijatorsku školu, tako da je zapravo glavna stvar koju ćemo mi ovdje raditi, voditi jednu takvu gladijatorsku školu. Na samom početku odabrat ćemo logo, uzet ćemo ovaj jednostavni štit, next, trebamo odabrati ime, zvaće se Macius, Macius. Započinjemo sa vrlo malo novca i gladijatorom kojeg smo naslijedili od oca, može Maci, start. Evo nas, dragi moji, nalazimo se na nekom trgu, nešto. Ovdje je vjetrenjača, ovdje je i moj ankl, ujak striko, striko, šta ti kažeš, brate? Ko je tu još da se upoznamo? Ovo je moja draga, predivna ženica, a slatka si, čudo... Jedno, tko si ti? Ludus Commander? Ovo je zapovjednik mog Ludusa. Okej. Okay. Ili šta? Mediskus. Ko si ti, brate? Ok, ti si mediskus. Ovo je... Ship officer. Zapovjednik broda. Ok, ti si... Ti si moj djeda. A ti si moj mali tupasti sin. Oh my god. A ti? Koji si ti, brate? Uh, Gladiator. Možeš ga zalit vodom koristi kantu ok ok maci ne želim još samo da se još upoznam malo sa likovima doktore tisi dotaore abel a doktore, ok e, ljudi upoznali smo se sa ekipom, koja je ovo vještica ovdje maciji a punica a, ok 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 <laughs> ok nije vještica ljudi to je punica i, i to ovo je mank dobro Sad smo se ljudi upoznali sa svima ovdje i možemo krenuti sa našim igranjem. Za početak imamo tu neke teskove. Get an architect for work. Go to sleep. Send your wife to work. Ok, ova zadnja mi se najviše sviđa, ali moramo krenuti od početka. Get an architect for work. E, moramo pronaći arhitekta, ljudi. Gdje ćemo pronaći arhitekta? Jesi ti arhitekt? Ok, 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 pardon, ti, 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 ti samo radiš tu u, u, u mlinu. Dobro, brate, dobro. Ok, ljudi, gdje ćemo pronaći arh... <gled> to Evo ga, ovaj sa sjekirom vjerojatno. Čaj, čekić, arhitekt, di si, kralju? Ok, mi imamo 2375 monis. Uh, on će nam 3 dana za 235 radit. Pošto je to ono što moramo prvo napraviti, mi ćemo akceptati to i on je sad otišao kod nas nešto gradit. Mislim da će on sagraditi nešto za, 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 ove gladijatore. Nekakvu kuću, nešto tako, ok. Oh my god, kako je ovo predivno, ljudi. Wow. Ovo je stvarno predivno. Tu ima svega za istraživanje. Ima i bodež i, i svašta nešto. Ok, šta to ima? Šta to ima? Ok, nije toliko predivno, ali je fino. Aha, ja moram kliknut na njega da on nešto radi. Mi smo ga sad tek unajmili. E, gladiator sack ili toilet. O, o, ok, ok, maci, napravi najprije toilet. Je li mi imamo sve za toilet? Ne, fali mi još drveta i fali mi... Oh my god, Ljudi! Fali nam drveta taj fali mi i fali mi svega, ali znate što ljudi, pošto je već večer, idemo mi odspavat i onda krenut na najbolji način s prvim radnim danom. Probudili smo se, sunce je predivno na nebu, a moja ženica nikad ljepša. Draga, mislim da ćeš ti morati otići na work, e, prodaj 3 litre mlijeka, mačko, ajde, brzo. Odi ti prodaj 3 litre mlijeka, pola mlijeka, da vidimo mi sad kako ovo naši Siknes 24%, ti si mi malo bolestan, brate. Ok, djeda, ovdje ti malo radi, treba nam aerona, brate, radi tamo. Eee, ko nam je ovo? Striko, jel ti možeš otići, brate moj? I need wood shed. Ok, znači najprije arhitekt treba nešto napraviti da bi ti mogao ići po drva. Wood shed. Za wood shed nam treba jedan ovaj 40 drveta i 15 uh, nails. Ali kako ja mogu pribaviti Ili moram ići najprije kupit? Samo malo, ljudi. Treba mi znači još 23 drveta i, i treba mi 13 čavli? A vidi, dida moga šta radi. Bravo, dida, bravo, dragi, samo radi. Ljudi, mislim da mi moramo kupiti ovo negdje na, na tržnici tu, a? Šta tu ima? Brate, šta ti prodaješ? Čavle? Ne, okej. Okay. Ti? Ne, okej. Okay. Ima neko čavle da prodaje, alo? Gospod, šta ti prodaješ? Čavle, to kralju. Slušaj me, treba će mi e, 13 čavli i treba će mi 23 vuda baj, ok. Ljudi kupili smo sad to, mislim da sad imam dovoljno za, da započne ovaj arhitekt radit. Onu neku prostoriju koju će koristit striko za, za drvo. Ok, samo da sad pronađem gdje mi je arhitekt? Arhitekt, brate, slušaj me, evo me. E, da, Woodshed, build. Buildaj mi Woodshed da mogu strica poslat radit jer ništa ne radi. Poglega. Poglega, samo se Češka kaže križa me bole i ne bolilo te. Dida je stigao s posla i donio je 15 irona. I ćemo Didu opet na posao. Ali treba se najprije malo odmorit. Aha, njegova energija je zapravo jako slaba. Sine, šta ti izvodiš? Ti si sretan, maci. Ajde, odi radit. Oh my god, ljudi. On kaže, je savršen u sviranju flaute. skuplja lovu tako što kad zasvira pored nekih ljudi, oni mu plate da ode. Oh, okej. Okay. Kralju, donesi lovu tati, pa ću ti kupi kinder aj. E sad ja ne znam gdje je meni otišao arhitekt enoga, ljudi, vidite ga. Radi već je 25% napravio to legendo moja samo ti radi žena se vratila ženo šta ima OK jesi prodala šta 45 uzmi monis baby uzmi monis njoj ne trebaju monis s njoj šuška puno to tako da ćemo mi tebi uzeti monis OK prodaj ti eggs prodaj eggs i vrati se da vidimo šta smo zaradili ona je tamo još nije završio tako da striku ne mogu poslati na posao a ti pacijentu, šta ti radiš? Imaš mozak i nemaš ti mozak, dragi? Ok, šta je to mozak? area. Gift Gladiator. Ta aha, mi možemo njega buildati ovako tu. Oh my god, koliko ovdje ima mechanics, ljudi. Jako puno mechanics ovdje ima. Grandfather. Jel ti možeš otići na posao, maci? ne možeš? Jel da pre mali ti energija? Jel možeš otići spavat onda ili nešto tako? Ne možeš ništa. Šta nam je to? Okej, okay, okej, okay. ovdje ne znam šta je, ali ja sam negdje čitao ljudi da mi imamo i svoje ovce, ne, krave i, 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 i kokoši. Gospođo, mama in love, šta, šta ti možeš mi dati? Ona je sretna, o, to nikako nije dobro ljudi, to nikako nije dobro, ja ću se potrudit maci da taj happiness padne čim prije a ovdje naš arhitekt završava svoj biznis 98% 99% 100% to legenda odi malo odmori tamo odi odmori se malo a striko mislim da ti imaš posao baby mislim da imam neki posli za tebe znaš ok e, start work idi ti maci obrađuj drvo Hvala ti arhitekt Maci i stvarno si kralj. Stvarno si kralj, nije da ti se ulizujem, ali stvarno si kralj. Naš trenutni task je build barn, buy sword i catch fish using a fishing rod. Striko cijepa drva! Bravo, legendo moja, nisam ja ni zašto znači ovo pravio. To kralju. Ne znam, Dim je mali se izgubio, nema ga već nekoliko sati, a valjda će se on vrati ljudi, vratit će se on sad kad ogladni. A beggar came and asked for money, you can give the beggar some money if you want, if you want you can steal money from the beggar. A uvijek sam ja bio dobra srca ljudi, daćemo mu deset, ma nećemo osiromašit maci, nećemo osiromašit, pogotovo kad vidim strica ovdje kako radi vidite ga ljudi. Cijepa, brat moj, 21 kilogram drve taj je već nacijepao. Ma, legenda moja. Moramo poslati djeda na work da donese malo irona, ali žena mi se ne vraća maci, nadam se da mi nije zapela s onim susjedom, već sam vidio da ona neke poruke mu šalje, ne znam šta je, bolje joj je da je ne traži maci, bolje joj je da se vratim čim prije nego da je ja tražim po gradu, neće biti dobro maci nikako, e, da bi izgradili bar moram otići do našeg arhitekta kaže za bar mi treba brate 60 vuda 50 čavli i 5 irona Iron imamo, Čavli nemamo i nemamo wood. Ok, čekaj Striko, koliko si ti wooda tu nasjekao? Ah, kralju. Take wood. Ok, 36 wooda. Huuu, nije dobro maci, nije dobro, nije dobro. A koliko mi treba, ja sam već zaboravio ljudi. Za bar mi treba 60 i 50 čavli huh ok ništa opet u trgovinu maci opet u trgovinu možda negdje sretnem i ženu ona je skroz luda maci negdje je otišla i ne vraća se ja ne znam kažem još jednom ako je vidim sa onim ljudi pogledajte kako je to skupo čekaj jel ja tebi mogu prodat malo aerona na primjer 9 aerona sell? A da mi ti sad za to prodaš? Oh my god, ljudi, ovo je nenormalno skupo. Ljudi, meni je to preskupo. Ja to nema šanse da uspijem napraviti sad. Ali, ovaj moj striko, žena se vratila, zaradila je 15 manis. Okej, okay, uzet ćemo taj manis. I poslat ćemo ju da proda wool Start work Ok, prodaj vunu ženo pa se vrati natrag Ali pogledajte ljudi ovo. E, ovo je moj djeda I striko su malo bolesni Jel to znači da bi ja njima trebao kupiti nekakav medicin Nekakav lijek Čekaj, mislim da bi to bilo logično za učinit Samo da ja vidim gdje se to uopće prodaje ovdje Šta tu ima maci, bodeš? Ajde ženo, ne miješaj, maci, ne miješaj mi tu među ljudima, nego nosi to, ajde. Čujem li ja to negdje, mog ljepotana, mog tupastog sinčića. Tata je najponosniji kad čuje tebe da tako predivno sviraš. Ljudi, ja ovdje prolazim i vidim razno razne ljude. Naprimjer, alkemist, koji sigurno nešto ovdje može iskemijat. Ovaj ništa, ček, ko je ovo? Ovo je neki tif, bandit, njemu ću plati, dragi moj, obavezno njemu plaćam, Ok, Kralju, please, nađi mi neki brutalni stvari po gradu i sve donesi. Treba mi čavli, čavli mi trebaju. Buy medicine. Ok, Moramo kupiti ljudi medicin i jel, jel, to ja imam u svom inventori, moramo kupiti još jedan medicin. Dva medicina, ne želim da mi umru striko i djeda, nikako to ne želim maci. Ništa ljudi, ja ću spremit ova dva lijeka ovdje, zlu ne trebalo maci i idem ja brzo na počinak i novi dan je pred nama. Novi dan je stvarno dragi moji, da vidimo šta striko kaže striko. Odi ti dragi malo cijepa drva, nemoj se tu zezat, da vidimo što djeda radi. Djede, e, start work i ne zabušavaj take iron da ti uzmem samo ovo da ti nije preteško i odi ti radit maci moj. A nama je stigao bandit. Stolo najtam ništa. Nemoj me zezat maci odi radit tamo i, i prestani se glupirat. Žena se vraća, ženo šta ima draga? 50 monis, a ti si najbolja žena na svijetu. siknes nego ti si meni malo bolešljiva, a? Čekaj, meni su istekla tri dana, ljudi. Ja moram ponovno potpisati ugovor na tri dana za 235 monis. To nikako nije dobro, ljudi. To nikako nije dobro. Žena više nema šta prodat. Prodala je i vunu, i, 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 i mlijeko, i jaja, sve je prodala. Ova ovdje vještica, e, ona nema ništa. Aha, ona samo hrani životinje. Ali pošto još nemamo barno, ona nema šta radit, maci. Ovo tu, šta je to? Ok, jer jeste vidjeli vid da se nešto tamo gličuje, a? Ja? Sad imamo dovoljno vuda, ali nemamo dovoljno ovih čavli. Djed je donio iron, uzet ćemo i iron i njegov je sickness već preko 54%. Hm, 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 to je poprilično zapravo ljudi, to je poprilično. Ja mogu jedino sad prodati dio Irona, uh, sell items, Iron, uh, ok, prodat ćemo 16 Irona, ok, i probat kupit šta više čavli možemo, možda 20, oh my god, koliko su čavli skupi, 15 čavli ljudi. A sine, pa di si mi ti lipo to tatina. šta si mi, oooo, 56 monis, a srce moje, pametno, ljudi, on je bolestan. 67% Sine, sad će tata lijek doniti, samo ti malo još tu svirka i sad ja. Uzmi taj lijek kod sebe u torbu i vraćamo se brzo do sinčića da ga ozdravim. Di je oko, čačino? Lule! Ajme, izgubija mi se mali, maci! Nije mi valjda već krepucno, nedi. Eno ga, eno srce, tatino, vamo dođi, slušaj me, sad će tebe tata izliječit, evo tebi, evo oko, tatino, sad si ti meni zdrav, sad ti možeš svira po cilom gradu, samo ti pomalo, ljubav. Dođi sutra doma, poslije ručka, dragi. Nemoj doći prije ručka, čovječe, nemamo ni za sebe. Ja sam, dragi moji, mislio da ću uspjeti dočekati da se bandit vrati, ali čini se da ništa od toga. On još operira po gradu, ali ja već kasnim sa spavanjem. Tako da prije nego što odem spavati, ja se od srca zahvaljujem svima vama koji ste ostavili like na ovaj video. A ako imate neke dobre savjete šta je dalje učiniti, što prvo učiniti, obavezno mi napišite dolje u komentar. A ti koji želiš, a još nisi postao dio macija elitne gaming jedinice, opali taj subscribe, stisni zvonce i budi u toku znaj najcool gaming klipove na Balkanu. Zaprati me preko društvenih mreža, dođi na druženje u Discord i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Lipi pozdrav i aj pa se vidimo!